ugasite svoje mobitele, ugasite naravno poruke da možete u miru gledat ovaj spektakl. Davne 2000. godine u Briselu prvi soul boks je krenuo. Nakon toga 129 utrka održana je diljem svijeta. Pogledala je više od 5 miliona ljudi, a danas ovdje gleda na ovo cijela Hrvatska, svi su ovdje. Znači 3 miliona 996. Može malo buka, 3, 2, 1! Odlično, odlično! Ovo je jedan warm up koji je ovdje naravno zagrijanje. A sada, prije 8 godina, u istom ekipu, u istom timu, su zapravo bili i moja malenkost, Mirko Fodor, i moja kolegica koja me čeka gore na samom startu. A kako je na startu gore, vidit ćemo uskoro, jer nas čeka naravno Iva Šuletić! Ča, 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 ča. Ovo je jedan veliki pljesak za Marija i njegovu velikost koju će dočekati apsolutno svaki tim u njegovom ručno izrađenom vozilu. Ajmo je, Petraković, pozdrav! Ljudi se vole tamo dolje, ljudi se vole i ovdje gore, a ovdje gore svi će krenuti. Nalazimo se, dame i gospode, na 5 metara nadmorske visine na ovoj ispravnoj rampi na kojoj će doći apsolutno svako vozilo. Potom će se spustiti dolje i ići niz stazu. Danas da kako da tražimo pobjednika, ali ono što je svakako bitno za spomenuti i napomenuti na 129. Red Bull Soul Boks utrci jest da je bitno sudjelovati. Zašto? Jer su svi genijalni, jer su svi vrijedni, jer su svi zabavni i upravo zato sljedećih nekoliko sati će vam ostati zauvijek u sjećanju. Ali posebno onima koji dobiju jako lijepe ocjene od našeg stručnog ocjenjivačkog suda. Pa je vrijeme, dame i gospoda, da ih i pozdravimo. Oni su svoj posao započeli još i jutros, kada su se rano morali proburiti, stavili svoje dioptrijske naočale i poći u naš izložbeni park, gdje su već sva vozila pogledali i dali im ocjene, jer to je jedan od kriterija. Oni su redom! Dame i gospodo, ne biste vjerovali, jedna od najpoznatijih zabavljačica ovih prostora. Žena neopisive energije, divnoga glasa i prekrasnoga stasa. Žena koja nas je zabavljala već preko nekoliko emisija i koja je sigurno mnogima i danas ovdje okupljenima na Trgu bana Josipa Jelačića odmah Duševca do kazališta Komedija pjevala na svadbi. Ona je jedna jedina i neponovljiva Maja Šuput Tatarino! Biće stroga, biće pravedna i biće mirna i tiha, kakva je inače.